Bavim se detekcijom i estimacijom gibanja vozila, koristeći različitih metoda računalnog vida. Rekao bi klijente. Neki su javni, a mnoge, nažalost, ne smijemo pričati koji su. Prijavio se preko ljetne prakse, odradio ta 2 mjeseca, nastavio zatim kao student developer godinu dana, prešao full time. Osim toga sam također mentorirao na diplomskom i na internshipu. Da, radio sam usporedbu 2 različita Kalmanova filtra i bi li to bilo primjenjivo u vizažu ili ne. Pa sada se koristi ova druga inačica, da. Ta topla atmosfera koja je generalno bila u uredu i pristupačnost samih ljudi, znači dolazili su nam u ured, pomagali, objašnjavali, raspisivali smo na ploči. Bila je jednostavno baš topla atmosfera. Vizaž je baš omogućio dodatnu edukaciju pomoću konferencija i veliki plus je što je još u Kuala Lumpuru.